Pomolit ćemo se za sve naše pokojne i nestale branitelje i blagoslovit vas koji ste na putu od Travnjaka do Vukovara. Pomolimo se za naše branitelje. Da im grijehe blago oprostiš, molimo te. Da im dobra djela primiš, molimo te. Da im milostivo daš pristup u vječni život, molimo te. Pomolimo se sad onako kako nas Isus Krist naučio moliti. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdašnji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim i ne uvede nas u napast, nego izbavi nas od zla. Pokoj vječni i daruj im Gospodine. Počivali u miru. Blagoslovio vas Bog na vašem putu od Prevlake do Vukovara, sretno vas vratio od doma. I blagoslov Boga svemogućega, Oca i Sina i Duha Svetoga, slišao na vas i ostao uvijek s vama. Ha ha ha!